Kantonalna uprava civilne zaštite početkom oktobra je raspisala javni poziv za dodjelu sredstava iz posebnih naknada za općine u Tuzlanskom kantonu i grad Tuzlu. Radilo se u iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka. Ta sredstva su u stvari sredstva koja nisu utrošena iz prethodnih godina u posebne naknade. Ta posebna naknada prikuplja se tako što je 0,5% od ličnih dohodaka se izdvaja za zaštitu spašavanje i dijeli se na općine, kanton i federaciju na sva tri nivoa vlasti, s tim da oko 60% pripada opštinama, 25 kantonu i 15 federaciji. Tuzlanski kanton je od tih 25% odlučio da dio tih sredstava dodijeli općinama za saniranje posljedica prirodnih i drugih nesreća koje su nastupile na kantonu. Nažalost, još uvijek posljedice iz 2014. godine nisu u potpunosti sanirane. Odobrena sredstva općine će uložiti u realizaciju infrastrukturnih projekata, odnosno saniranje posljedica klizišta, poplava, uređenje riječnih korita, puteva i sl. 45.000 je dodijeljen općini Banovići, općini Čelić isto 45.000, općini Doboistok 50.000, Gračanici 50.000, općini Gradačac 53.175, općini Kalesija 50.000, općini Kladan 50.000, općini Lukavac 45.000, općini Sapna 53.000, općini Srebrenik 38.825 konvertibilnih maraka, općini Teočak 30.000, gradu Tuzla 45.000 i općini Živinice 45.000. Općina Gračanica će dodijeljena sredstva iskoristiti za gradnju mosta u mjesnoj zajednici Lukavica. Prvobitno smo aplicirali neka klizišta, onda nam se desilo rušenje mosta Lukavici. Hvala Bogu da je ponovljen taj konkurs jer neke općine nisu aplicirale. Mi smo kandidovali projekat izgradnje novog mosta Lukavici koji je međuvremenu srušen. Proveli sve procedure i radi se o investiciji od 50.000 maraka i dobili smo ta sredstva od kantonalne uprave civilne zaštite. Evo most se radi, ja očekujem da ćemo narednih 15 dana biti završen i da će dobar dio naselja u Lukavici praktično dobiti kvalitetan prilaz. Ja koristim priliku da se zahvalim i kantonalnoj upravi civilne zaštite što je prepoznalo ovaj projekat kao prioritet. Sredstva su dodijeljena na osnovu kantonalne odluke o kriteriju za bodovanje infrastrukturnih projekata, pojašnjavaju kantonalnoj upravi civilne zaštite. Nakon izvršenog bodovanja, znači stručni kolegi kantonalne uprave svoj prijedlog šalje na mišljenje kantonalne komisije za procjenu šteta, a po pribavljanju mišljenja komisije, koje u ovom slučaju bilo pozitivno, mi dalje to predlažemo, znači, na razmatranje kantonalnom štabu civilne zaštite. Tek kada kantonalni štab civilne zaštite da svoje pozitivno mišljenje, onda kantonalna uprava, odnosno vršilac dužnosti direktora kantonalne uprave, sačinjava pojedinačne odluke za svaku opštinu i sačinjava ugovore koje se, znači, potpisuju između kantonalne uprave civilne zaštite i navedenih općina, odnosno grada Tuzla. Na javni poziv za raspodjelu sredstava prijavile su se sve općine Tuzlanskog kantona. O osnovanosti zahtjeva izjasnila se Kantonalna komisija za procjenu šteta, nakon čega je izvršena detaljna analiza zahtjeva.